Dobro jutro, dobar dan, dobro nam došli ponovo na naše prezentacije uživo, odgovore na pitanja, potrage za Božjom istinom. Danas, kao što vidite, tu nam je kao i obično Kristina, vidite i našeg Davida kako je u Murtinom, Murtensburgu, Kolešima, što već nešto od toga tamo dolje u jugoistočnom ćošku Makedonije. Do prije par trenutaka nam je tu bio i Dejan. No, vjerovali ili ne, Dejan se prije 10 minuta probudio, znamo mi njega, svako od nas ima neke svoje mane bez brige. Jednostavno mu je prerano, čovjek ne može staviti dvije riječi pošteno na hrpu, tako da ćemo danas bez njega odgovarati u potrazi za ovim današnjim pitanjem. Davičo, ti dolje uživaš, sunčano je, lijepo. Pa baš da uživam, imam ja to obaveze, sigurno da nisam imaš na godišnjem, ali za sada je ok, hvala Bogu, ide. Da. Mene ću uloviti sad sam, za 10 minuta. Evo ti ovdje po 10 sat, da znam kada se gasiš. Da. A to što uživaš ili ne uživaš, smijemo, dozvoljeno nam je uživati i na poslu. Ma naravno, mislim ono, tako te, čujte, je, uživam, ali... I u radu zna biti ono i uživancija, ali nije samo ono kako su neki ljudi naučeni uživancija da bude ono pomoć, da se ne radi ništa. Da. Mi uživamo i u radu. Kao što vidite ovdje u Zagrebu je zagrebačko vrijeme, Kristina je morala obući čak jaknicu jer je kod nas malo hladno, no svejedno smo u potpunosti spremni baciti se na današnje pitanje kako bismo svima vama mogli pružiti prave odgovore. Kike, kako ćeš nam danas ti pomoći povijest u molitvu? Gospode, hvala ti na svim blagoslovima što nam daješ, hvala ti što si dobar Bog, vrijedan svake hvale i časti. Hvala ti što možemo proučavati tvoju riječ, što imamo privilegiju biti tvoja djeca, zvati se kršćanima, rasti zajedno s tobom, molimo te za tvoje vodstvo, za mir u našim srcima, za usredotočenost na sebe, vodi nas danas kroz ovu temu, vodi ljude koji nas gledaju, podari nam svima mir i blagoslov tvoj. Hvala ti u ime Kristovo, amen. Amen. E, fino. Današnje pitanje, moram priznati, na neki način se nadovezuje na pitanje koje smo odgovarali prije dva dana, kada smo govorili o... Izvjetrilo mi ovaj trenut glavu. Izgovorima. O izgovorima. Ne? Kako dobre izgovore imamo da ne činimo mnoge stvari u svome životu, u našoj crkvi. Ne? Na neki način je velim i ovo današnje pitanje povezano s time, ali vidjet ćete kako se i razlikuje. Pardon. Riječ je o ljenosti. Kao i obično, nastojimo pronaći stvarni problem koji stvarni ljudi, današnjice, imaju u svojem životu i u svom kršćanskom životu i koji ih jednostavno spriječuju da daju najviše od sebe na slavu Bogu, na vlastitu izgradnju. Tako je ljenost. Ljenost je jedna od prvih stvari koja se desila u Bibliji odmah nakon prvog grijeha koji je zabilježen i prvog izgovora koji je dat. Božje prokletstvo, kazna, posljedice, tako mi se najviše sviđa kada tako kažem, posljedica koju je obznanio, možemo pogledati u postanku treće poglavlje. Možemo vidjeti što je Bog učinio čovjeku, muškarcu. 17. stih. Adam mu reče: zato što si popustio molbi svoje žene i jeo s drveta s kojeg sam ti zapovjedio da s njega ne smiješ jesti, zato nek je prokleta zemlja zbog tebe. S mukom ćeš se od nje hraniti sve dane života svojega. Trnje i korov rađat će ti i ti ćeš jesti poljsko zelje. U znoju ćeš lica svojega jesti kruh, dok se ne vratiš u zemlju iz koje si uzet. Jer si prav i uprav se vraćaš. Vidimo kako stvar koja je prije bila blagoslov je pretvorena u prokletstvo. Rad. I to je prokletstvo tog teškog rada, palo ne toliko na Evu,
A? Koliko na muškarca? Vjerovali li ne, ovdje se nalazi osnovni razlog zašto je nama muškarcima toliko teško raditi. Zašto smo toliko lijeni? A? Mi kada imamo nekakav, bilo kakav, dovoljno dobar izgovor, a? Mi ćemo pronaći načina da ne radimo. A? Samo nam dajte dovoljno dobar izgovor. A? Prije nego što nas David povede dublje, htio sam čuti kako žene gledaju na tu karakteristiku muškarca. Neću reći niti da je to mana, jer je to jednostavno osobina svakoga od nas, jer vidimo da je data prvom muškarcu i naslijedili su je svi poslije toga. Kiki, što ti kao žena misliš o muškoj ljenosti? Ja sam mislila prvo da ćeš me pitati u vezi žena, htjela sam reći žene nikad nisu ljene. Pa nisu bile time prokleti. Ne, šalim se. Pa mislim, ljenost. Ljenost prije svega pripada svima, svi smo mi skloni ljenosti. I svi se mi borimo s time. Dobro, muškarci možda prednjače u nekakvim izgovorima i u nekakvoj ljenosti i vidimo. Mislim, Bog nam tu jasno daje da je to njihovo prokletstvo. Svi mi, svaki spol ima neka svoja. Da. Definitivno ima. I sad, mislim, žene će se prije manje, mislim da ćemo manje oko ljenosti raditi izgovore i da ćemo se više nekako primiti zato što mislimo da je to naša uloga, pogotovo ako su stvari oko kuće ili oko bilo čega ili oko posla, dok muškarcima možda treba malo više ohrabrenja i malo više potpore da bi se neke stvari napravile. Ali, opet mislim sad, ljenost zahvaća sve nas. Mm-hmm. I trebamo se svi mi boriti protiv toga. Davićo, daj nam perspektivu jednog Makedonca. Znamo što stihovi kažu o Makedoncima, nisu Crnogorci. To je, dobro. To nikada neću Makedonce optužiti za to, ali stih kaže, znani samo po faci i po pesmama. Ne po radu. Nije baš tako, ono, mjesto sredine gdje sam ja, uh-huh. To je dosta poljoprivredni kraj i većinom ljudi se iz toga uzdržavaju. Znači, jedu li poljsko zelje, gorko? Molim? Jedu li gorko poljsko zelje? Ne znam. Ja šalim se, to su stilovi koje su malo prije pročitali. Da, ne znam stvarno da li jedu ili ne. Možda neki da, ali dosta je poljoprivredni kraj tu. I skoro svaku obitelj, ako ne sada, ali je ranije radila na polju. Mm-hmm. Ja se kao klinac sjećam, znači da ono baka, deda, pa čak i roditelji, stric i dan danas koji radi na polju, ujeke, susjede, rođake, ono, još od rana jutra čuju se traktori ili ono sa kolima, sa konjom, on na cesti i idu po njivama. I kao klinac se sjećam, znači da muškarce su još rano otišli na njivu. I to kad se Makedonac shvati da je nešto rekao pogrešno, pa se ispravi pogrešno. Muškarci. Muškarci su još rano išli na njivu da bi odradili šta bi trebali odraditi. Onda, ako bi išli žene s njima pomoći, sjećam se baš ono, moja baka kad bi išla. Aha. I ono, ako je došlo vrijeme ručke ili nešto drugo da se napravi, ona bi ostavila sav posao, znači na njivu šta je, išla bi doma skuhala i deda bi se vratio kasnije, ono, dok završio to sve. Ali uvijek je bila ta uloga, znači, odgovornosti da taj čovjek, muškarac, znači, skrbi za obitelji da ide raditi. Rijetko jesu ljudi kojih ja znam tu da su onako ljeni da ne žele ništa raditi i da ih boli briga. Znači, rijetko poznam takve ljudi, većinom su ono svi vrijedni i idu. Mada da ne hvale se i ne, ono, ne kažu da je sad taj rad i taj posao sa to ulaganje u svemu tome lagano, ali rade to. Mm-hmm. Jednostavno gledaju to kao obavezu da bi mogli preživjeti. Ne sumnjam da su Makedonci vrijedni, radišni ljudi, ali ipak moram napraviti vic na tu temu. Znaš li zbog čega vidiš samo one radišne? Zato što su oni ljeni ostali doma, spave, njih ni ne vidiš. Šta? Znam biti na cesti.
Šala. Nego, reci nam, trebamo li nešto dodatno interpretirati o ovim stihovima koji nam pokazuju kako je muškarac proklet ljenošću? Da mu je muka raditi. Čujte, muka nam je svima raditi. Znači, ono, to definitivno, sam fizički rad nije lagan. I svaki posao, jel da nije... Bilo kakav posao, nije lagan. Nije lagan, pogotovo kada se čovjek ono, ulaže u svemu tome i daje u svemu tome i želi dati najbolje, sad ono iz kršćanske perspektiva gledamo da da najbolje za Boga, nije lako jer funkcioniramo u grešnom svijetu i mi kao ljudi smo sklonni da vidimo nekakve rezultate i to sve i teško je i dosta puta zna biti ono da kažemo sad ću, hoćemo odustati i da nam treba jednostavno ono... Želimo vidjeti rezultate. Ne dižu se ruke. Želimo vidjeti rezultate, a kaže se trnje i korov rađat će ti. A? Znači, htjeli bismo vidjeti rezultate i to nam je okrepa i poticaj za dalje, ali reći nam je da nećemo uvijek vidjeti rezultate. Ponekad ćemo umjesto plodova dobivati trnje i korov. Da, mislim, sama ljenost, koljenost nije u redu i to je samo nekakav izgovor i ljenost je grijeh, prije svega. Evo, u Bibliji nam se to dosta kaže, evo, možemo vidjeti jedan primjer, recimo, u Mojim izrekama. Mm-hmm. Pročitat ćemo par redaka tamo, u 6. poglavlju. I ako hoće neko ono koji je ljen naučiti ili vidjeti neki dobar primjer, evo možemo vidjeti 6. poglavlje 6. redak. Idi k mravu ljenčino, promatraj što on čini i postani mudar. Ako i nema vođa ni upravitelja, ni gospodara, ipak se brine ljeti za svoju hranu i skuplja sebi jelo u vrijeme žetve. Dokle ćeš još ljenčino ležati, kad ćeš se dići od sna? Još malo drijemati, još malo drijemati, još malo sklopiti ruke i počivati. Znači, ljeni čovjek vidimo šta rade. Znači, onako sklopi ruke i ima vremena, jel da kažem, ima vremena, budemo nekako na sredi, budem, što znamo reći, jel? budem zapravit ću, jel da bude open. Ali treba se neke stvari ono napraviti, ne može niko drugi napraviti ako... ne ulovi neko, ono, ne stavi ruke u svemu tome. Primjer, kuću gdje živimo sada, sređeno je. Znači ima neki čovjek koji to odražava, mama i tata su tu, i oko dvorišta se to odražava. Kuću gdje smo živjeli ranije, kad mi je brat preminuo 10 godina, nije bilo taknuto, ali apsolutno ništa. I ono je bilo sve zapušteno sa grmljenjem, sa razne stvari, znači... nečisto, nakupilo se jednostavno smeće. I ono kada čovjek tako ono ne radi ništa u tome, vidi se da je zapušteno. Znači, stvarno se vidi da nitko tamo nije radio. I ljeni čovjek, znači čak i da sjedi u svojoj kući i ne radi ništa u svome dvorištu, to će se vidjeti. To će se vidjeti da jednostavno nije ništa radio. Ja, mi nismo bili tamo da je neko mogu raditi u svemu tome. Ali ljen čovjek nema nikako, ne može se ništa vidjeti od njega da je nešto napravio. Znači, ko ona priča sa mravom i šture? Cvrčak. Da. Kako? Cvrčak. E, sa cvrčkom. Cvrčak ide onako, ono, znamo, kako bi, ono, kažemo, svirao si je cijelo vrijeme, a mrav marljivo radi. I onda kaže, vidjeti od mrave, znači, ako jedna životinja može skupljati onako mala, sićušna, ono, biti marljiva i vrijedna skupljati hranu, mm-hmm. onda, i mi ljudi trebamo to raditi. Da, sjećam se te Ezopove basne u kojem se priča o vrijednom mravu i ljenom cvrčku. I basna završava tako što je cvrčak gladovao u zimi. Ono što je sarkastično u današnjem svijetu, u jednostavno ljudskom svijetu, ja sam puno više vidio gladnih mrava, ljudi koji vrijedno rade, ali nemaju.
I puno manje sam vidio gladnih cvrčaka, ljudi koji su se zabavljali, pjevali, svirali, muzičara. Ali to je samo ovaj svijet. No ono što smo propustili pročitati je stih odmah nakon ovoga što si čitao, gdje vidimo stvarne posljedice ljenosti. Kaže, već dolazi nategla kao glasnik siromaštvo i kao ratnik nestašica. Znači, ono što nam Božja riječ kaže, što će se desiti sa čovjekom koji je ljen, na njega dolazi siromaštvo i nestašica. Ukoliko želimo živjeti dobro ovdje na zemlji, mi moramo slijediti mnoga pravila, dati od Boga. Jedno od njih je vrijedno rada. Istina je, i ono, ljeni ljudi puni su želje, znate ono kak je to, sjede doma i razmišlja o nekim stvarima, šta bih htio, kak bih htio, a na kraju ništa od toga se ne ispunjava. Recimo u 13. poglavlju u Mudrim izrekama piše 4. redak. Duša ljenčine puna je želja, ali bez uspjeha. Želja je marljivih ljudi obilno želja se marljivih ljudi obilno uslišava. Marljiv čovjek, znači ono što nekako nešto zaželi, ide prema tim ciljem, jel da, i počne raditi da to ostvari. Ne znači kada, da će se svaki put... I kada to ostvari, onda je zahvalan i uživa u plodovima svoga rada, jer se potrudio oko toga. Ukoliko si nešto dobio besplatno, sve ako i dobiješ to, nećeš cijeniti zbog toga što se nisi potrgao oko toga. Pogotovo kršćani, jel, oni znaju biti zahvalni, a u drugu ruku oni koji nisu kršćani, oni kao budu na jedan način, ono, ako možemo tako reći, ponosni na taj rad koji su napravili i na to što su u nečem ono, uspjeli. Ali nije samo da bude ono, puka želja, sjedim sada doma i ono, ljen sam, razmišljam o nekim stvarima i htio bi, a ne radim ono da ništa pokrenemo oko svega toga. Htjeli bi da, ne znam, sredimo naš život, htjeli bi naći posao, ono, a tu ima jedna izreka, kaže se, želim naći posao, molim Boga da ga ne nađem. Nema tu, u smislu u Makedoniji, taj izreka. To je vjerojatno globalno na Balkanu. To je balkanska. Htjela sam reći da nije samo to, nego ljudi često nalazimo isprike za svoju ljenost, sad kršćani, nekršćani, i onda sami sebe uvjerimo i opravdavamo je na način, dobro, ja sam pokušao, evo dva dana sam dao sve od sebe i sad ne vidim nikakve rezultate i to je to, ja odustajem, jel, eto, očito ne treba tako biti. I onda sam sebi daš ispriku da zapravo ne napraviš te neke stvari koje si odlučio napraviti. A i druga stvar, sad ovo, mi smo dosta smo pričali sad o toj nekakvoj ljenosti u fizičkom smislu, koja je i kod kršćana, kod nekršćana, kod svih ljudi na svijetu. Postoji i druga vrsta ljenosti kod kršćana, ljenost u propovjedanju Božje riječi, ljenost u istraživanju Božje riječi. I dajemo si isprike, pa dobro, ovo nije baš moj poziv taj dio, pa možda danas, evo, nema veze što danas s ovim ljudima u čijem sam društvu ne razgovaram o Bogu, zato što neko drugi će to obaviti s njima. Ima takve ljenosti česte kod nas kršćana, koje ne bi smjelo biti. Ponekad sam znao od kršćana čuti izraz, nije to moj posao. Vezano uz bilo što, uz bilo koju aktivnost koju provodimo, ponekad bi neko rekao, kako se očekuje od njega da se primi nečega i učini, bi rekao, nije to moj posao. Mislim da sve što je na naš boljitak kao zajednice, naš boljitak kao kršćana, je definitivno sve to naš posao. I odgovorni smo za sve. Znam ideju koja kaže kako čovjek koji u istinu pripada negdje, smatra dobrobit te zajednice svojom osobnom odgovornošću. I to je zapravo ključ da li negdje pripadaš ili ne. Da li osjećaš se osobno odgovoran za stvari koje se tamo dešavaju. Ukoliko ti odlaziš recimo u crkvu, primaš nekakvo učenje, nisi baš s njime naročito zadovoljan, ali ništa ne poduzmeš da se to promijeni i popravi, da ide na bolje, ti zapravo ne pripadaš tamo. Ukoliko na tvojoj kući
godinama curiš lijev i nikako da ga popraviš, jer te baš briga što curi voda na sve strane, to zapravo nije tvoja kuća onda. Nemaš. Ne? Ljenost je nešto što čovjeka određuje. Ukoliko smo prema nečemu ljeni, što god to bilo, to zapravo se odnosi na stvar, ideju, pojavu sebe samoga, do kojih nam nije stalo. Ukoliko želimo pokazati baš pripadnost nečem, potrudimo se. Da, to je ključna stvar, nekako pripadnost nečem, zato što nije sad da smo mi pozvani da vojujemo u svim bitkama ovog svijeta, da se držimo svake stvari koja dođe na naš put i da u svakoj stvari ulažemo trud. Ne trebamo mi imati sad 50 stvari u kojima ulažemo maksimalan trud, ali stvari koje je za nas kršćane Bog stavio pred nas ili i stvari koje kroz njega i njegovo vodstvo sami na kraju krajeva odaberemo za sebe, u njima trebamo dati svoj trud, trebamo dati svoj maksimum. Nismo kršćani samo kad smo u crkvi, kad smo u zajednici, prvenstveno smo u svojoj obitelji, na svom poslu, u zajednicama, svugdje, u proučavanju Božje riječi, u našem odnosu s njim. I te stvari koje on stavio na naš put, pa čak i naše hobije, trebamo naći radost prije svega u tome što radimo, trebamo biti zahvalni Bogu za sve što nam kroz to što radimo i sav trud omogući, pa čak i kad nekad naš trud nema ploda u nečemu, ne smijemo reći dobro, ne znam, Bože, odmah na prvu, to nije za mene, trebamo se i dalje truditi. Bog nam s vremenom zatvori, otvori neka vrata, trebamo gledati, trebamo biti pažljivi da vidimo njegovo vodstvo, da vidimo smjerove u kojima nas on vodi i onda u tim smjerovima gdje nas je doveo, dati sve najbolje od sebe. A ne biti mlaki, kao što je Isus ispljunuo crkvu iz Laodiceje iz svojih usta, ne, zbog toga što su bili mlaki. Što radiš? Radi strastveno. Ili nemoj raditi. Da, mislim, i sad sekunda, samo sorry, David. Mislim, lako je to reći. To što mi sad to govorimo ne znači da mi u svakom području svaki dan dajemo sve od sebe. Ja bar znam da ja ne dajem, ali mislim da to uvijek svakog dana se moramo podsjećati na taj cilj koji Bog ima za nas. Naravno da ćemo propustiti neke stvari, naravno da ćemo ponekad odlučiti prespavati, ne znam, 2-3 sata dulje ujutro, da ćemo ponekad jednostavno popodne reći aj gle, ja ću rađe otići na kavu nego sad, ne znam, primit se učenja hebrejskog, grčkog. Ili tako, ne? Moja boljka, moja boljka. Tamo gdje boli, tamo pokazuješ. Odlično. Davićo? Da, mislim, ono, to čovjek koji je nemaran, ono, to i ruši. Mislim, i ruši sam sebe i ruši okolicu, ono što govorimo sada. Ja. I to nam je u mudrem izrekom 18.9. redak nam to piše. Isto, ljeni čovjek samo nalazi izgovore za nešto. I ono, misli da je ne znam nešto bolje od nešto drugog ili od drugih i uvijek budu nekakvi izgovore. Ono što je Kristina napomenula sada da ono, ta duhovna ljenost kada nas ulovi, to je još veći problem u svemu tome nego ona fizička ljenost. Ono, kada imamo pogotovo kada govorim... Onda smo ljeni za Boga. Da, pogotovo ono kada kažemo znači u kršćanskim krugovima ili neko ko deklarira sam sebe ili izjavljuje sam sebe da je kršćanin, onda i vidimo ljenost u svemu tome, znači da ne čita Božju riječ, da se ne moli, da ne ide u zajednicu, to postane problem i da bude stalno nešto drugo ispred, a neki dan sad u četvrtak kad smo govorili smo da ne trebamo stavljati isto ništa ispred Boga, jel? On treba biti naš prvi prioritet i da ne trebamo raditi ono izgovore sad za ovo ili za ono. I kršćanin, kao kršćanin je pozvan za dobra djela. Možemo u Efežanima drugu poglavlju pročitati. Možemo 8-10 stih. Drugo 8-10. 8-10. Doista milošću ste spašeni po vjeri. To nije od vas, nego je dar Božji. Ne po djelima, da se tko ne bi hvalio. Mi smo njegovo djelo, stvorenje u Kristu Isusu za dobra djela, pa Bog unaprijed pripravi da u njima živimo. Stvoreni smo za dobra djela.
Kršćani jesu stvoreni za dobra djela. Kaže nam kako jesmo spašeni, ali taj kršćanin koji je već spašen, je spašen znači da ima dobra djela u njemu. Ne znam baš. Ovdje u ovom stihu se jako dobro može zapravo usidriti ljenčina. Jer kaže da smo spašeni po vjeri, a ne po djelima. I mi smo njegovo djelo, znači sve do Isusa, do njegovog djela, tu nigdje se ne govori da se mi trebamo truditi oko nečega, zar ne? Ok, ja vam pročitati u Jakovu. Ne, šalim se, ovdje piše, za dobra djela smo stvoreni. Piše. Da, mislim ono, a neko bi mogao to uzeti. Mogao bi, zato sam se morao tumačiti Bibliju sa Biblijom. Jel? Zato sam se morao igrati malo džagoljeg advokata, potpaliti vatru, jer ipak na kraju ovdje kaže stvoreni u Kristu Isusu za dobra djela. Znači, mi moramo činiti djela, ta djela moraju biti dobra, što znači da ih ne možemo raditi na pola, moraju donositi korist. Moraju biti dobra djela, znači na slavu Kristu. Da, dobro. Kada kaže se djela samo po sebe asocira na nekakav rad. Jel? Djelo asocira na nešto napravljeno. Djelo asocira na nešto što je aktivno. Ne na nešto što je pasivno. Ne na nešto što je bit će ili budem ili čekat ću da se napravi. Nego djelo samo asocira na nešto što je već aktivno. Na nešto što se već događa. Na nešto što je već ima nekakav rezultat u svemu tome. Ja? I to nas na šta Bog poziva. Ja? Ako mi govorimo samo u vjeri, koja je naša vjera samo, ja, da to bude kao riječ, a nema djela, onda je prazno. Zato sam htio pročitati ono tu u Jakovljevu drugu poslanicu. Drugu poglavlje. Jakovljeva druga poslanica. Rekao, to je nešto novo. Pogoršio mi se hrvatski, ja, previše makedonski priča. A u 14. redak, drugu poglavlje 14. redak. Što koristi, braćo moja, ako tko kaže da ima vjeru, a djela nema? Zar ga može vjera spasiti? Ako su brat ili sestra goli i nemaju svagdanje hrane, i rekne im koji od vas, idite u miru, grijte se i nasitite se, a ne dadu što im je potrebno za tijelo, što koristi? Tako i vjera, ako nema djela, mrtva je u samoj sebi. Da. I onda kaže, ako imaš vjeru, a ja imam djela, pokaži mi svoju vjeru bez djela i ja ću tebi pokazati vjeru svojih djela. Znači, imamo djela. I onda kaže, znači, vjerujem, ali kaže ono tu, taj sljedeći redak, ti đavo vjeruje, pa nema djela, ono tu će biti Boži na čelima. I sada, to je, kršćani jesu pozvani znači na ta dobra djela. I na novo rođeni čovjek je na novo rođeni čovjek. Znači mi onaj stari koji je bio i mi shvaćamo Božje principe. Znači gledamo šta nam Biblija kaže u stvarima kako se mi kao kršćani trebamo odnositi, pogotovo i prema poslu. Jel? Da trebamo davati sve od sebe, da možemo raditi, da trebamo priskrbiti znači, za našu obitelju. Prvo Timoteju, petu poglavlje, osmi redak nam se to govori. Neka koji radi, priskrbljuje za svoju obitelj. U Solunjanima, drugo Solunjanima, treće poglavlje, deseti redak kaže, onaj koji ne radi, neka ni ne jede. Znači čovjek stvarno treba biti... Hajmo otići na ta mjesta da ih još bolje razumijemo. Molim? Hajmo i otići na ta mjesta. To? Pa da, zašto ne? Prvo je bilo šta, Timoteju 5? Prva Timoteju... Da vidimo to u kontekstu. 5... 8. Ako li se tko ne brine za svoje, osobito za ukućane, odrekao se vjere i gorije od nevjernika? Znači, da. Treba se brinuti za svoje. Za svoje, da. Znači, ono, tu je bilo... Pao... Kaže Timoteju, znači za stvari u crkvi kakvi trebaju biti, i znamo da u crkvi uvijek ima potrebite, znači uvijek budu ljudi koji su u potrebi i koji nemaju. I onda kaže znači, za udovice koji su starije žene da se njima treba pomagati, ali već ako neka obitelj ima mlađi koji mogu priskrbiti, znači te ljudi domaći trebaju priskrbiti prvo za domaće. Jel? Znači, naš zadatak
je da mi prvo priskrbimo za sebe, za doma, a ne da čekam ja da mi neko drugi dođe sa strane ili braći i sestri iz crkve, da mi dođe pa da oni to sve srede, da oni to naprave. Znači, taj princip, ono što mi trebamo vidjeti, raditi, dati sve od sebe da priskrbimo, znači pridoniti one stvari koje su potrebne za dom. To je drugo je bilo prirodni red stvari. Prvo se moramo pobrinuti za sebe osobno, da mi sami imamo, da ono što želimo činiti, možemo činiti, da budemo zdravi, da imamo hrane za sebe osobno, da činimo sve stvari koje su neophodne da bismo mi mogli biti od koristi drugim ljudima. Potom brinemo za one koji su neposredno oko nas, naše obitelji, naše neposredne zajednice, kako bi i one dobro funkcionirale. Jer svi to činimo zajedno na slavu Bogu. I onda idemo dalje. Da, pa ako imamo, mislim, nered sami sa sobom, u fizičkoj realnosti, u duhovnoj realnosti, kako ćemo pomoći svojoj obitelji? Onda ako nam je nered u našoj vlastitoj kući, u našoj vlastitoj obitelji, kako ćemo pomoći zajednici? Mi se moramo okrenuti od onih stvari koje nam je Bog prvenstveno dao. Prvenstveno nam je dao nas same. I počeš od sebe, uspostavljajući red u sebi. Mm-hmm. Krećemo tako da možemo postaviti red u obitelji, da možemo postaviti red s našom braćom i sestrama. Evo tu baš malo dalje u trećem poglavlju, četvrti stih, to govori za nadglednike i đakone. Ali praktično nadglednice i đakoni su jednostavno vrijedni ljudi u svojim crkvama. Ne? Kaže, neka svojom kućom dobro upravlja, ima poslušnu djecu sa svojom čestitošću. Znači, prvo se moraš pobrinuti za sebe, svoju neposrednu okolinu i obitelj, ne? I kada si to izgradio, onda možeš ići dalje. Vrlo dobro. Da, sada je bilo ono drugo, u druga Solunjanima, treće poglavlje, deseti redak. Možeš ponoviti još jedno, 30, jel da? Da, 30, druga Solunjanima. Da, da, da. Zaista, kad smo bili kod vas, ovo smo vam zapovjedili. Ako tko neće radit, neka ni ne jede. Mm-hmm. Čujemo naime da neki neuredno žive među vama, ništa ne rade, nego se bave ništavnim stvarima. Takvima zapovjedamo i opominjemo ih u Gospodinu Isusu Kristu, neka mirno rade i jedu svoj kruh. Istina, moramo shvatiti ovo u kontekstu u kojem je to bilo pisano, jer moramo shvatiti zapravo mjeru u kojoj su oni ništa ne radili. Neki ljudi su smatrali da time što je Isus došao i umro za naše grijehe, znači kršćani, su smatrali da sada svakoga trenutka će se Krist vratiti, i da mi trebamo jednostavno čekati u iščekivanju i ništa ne raditi, jer eto Krist dolazi i treba nas zateći spremne u mislima za njega, a ne kako radimo neke zemaljske stvari. No evo, 2000 godina je prošlo, Krist još uvijek dolazi, no u međuvremenu mi trebamo raditi, ne baviti se ništavnim stvarima, znači ne stajati u iščekivanju, nego djelovati. Neka mirno rade i jedu svoj kruh. Takvi ljudi. Da. Pavo, znači ono koji je govorio Djela apostolska za Efežanima, znači možemo vidjeti još jedan princip tu, znači ono dok je služio tamo toj crkvi 3 godine. Da. I dok se opraštio vidimo neke stvari, znači u 20. poglavlju Djela apostolska 20. Da sam mislio da nas Efežanima vodiš. Ne, kad se opraštio od Efežane, to sam govorio, taj kontekst je tamo. 33. redak, 35. redak. Srebra, zlata ili ruha nisam poželio ni od koga. Sami znate da su za potrebe moje i oni koji su bili sa mnom priskrbljivale ove ruke. Stalno sam vam pokazivao da se tako valja truditi i zauzimati za nemoćne i sjećati se riječi Gospodina Isusa. Jer on reče, mnogo je blaženije davati nego i primati. I vidimo i to tu, znači Pavo znamo, on je izrađivao šatore, jel da, i od toga je čovjek živio. Mm-hmm. I on je radio, znači bili su i ljudi koji su pomagali. Znači on je istovremeno putovao okolo, propovijedao, širio Kristovu crkvu i zarađivao za svoj život i ljudi koji su bili oko njega. Naravno. I to je radio. Znači, ne treba ljenost biti ono izgovor da ne želim ništa raditi ili ne mogu. E sada, da budemo malo ono i objektivno na neku drugu stranu. Znači, ima stvarno ljudi koji ne mogu raditi. Drugo kada ne možeš, ali čim možeš.
radi. Jesu ograničeni u nekim stvarima. Jesu ograničeni, znači da nešto naprave, ali sve dok se te ljudi trude, znači naći posao, sve dok se te ljudi trude, znači priskrbite za svoju obitelj, idu dobrim smjerom. Idu dobrim smjerom. Ako ta obitelj ili neka osoba samo čeka, onda je to već problem. Ako samo čeka i ne poduzima ništa da se stvari u njegovoj obitelji promijene, onda je to već stvarno veći, puno veći problem nego što mi mislimo da treba. I onda kršćani, recimo, na koji način oni mogu pomoći takvoj osobi, znači kada je neka potreba, može pomoći praktično sa stvarima da stvarno daju ono što je potrebno, jel? Ako je to kruh, ako je to odjeća, ako su to materijalne stvari koje su potrebne, čak i novac, jel, da stvarno pomognu oko tih stvari, mogu pomoći u načinu, i to je dobro da se tako pomaže, znači ne mogu krivo se razumjeti, znači u redu da se tako pomaže. Kome je takva pomoć potrebna? Da, naravno. Onda može se pomoći na način kada bi se davali smjernice u kojem smjeru bi taj osoba, taj čovjek trebao ići ili kako bi ono, tražio nekakav posao. Možemo se pomoći sa konkretnim poslom, znači da mu se da posao, da može zaraditi, znači, svoj kruh. Ima puno načina na koji mi možemo rješavati takve stvari, ali kao kršćani jesmo pozvani, znači, raditi fizički rad, da, definitivno, čak i apostoli su radili, ali na šta veće jesmo pozvani, znači, to da, ono, napomenuli smo to što je još i bitnije, Kristina, kako je spomenula, duhovni rad. Što je puno bitniji. Najbitniji ići, za Boga. Da, ići i propovijedati Božje evanđelje. Dana nam je zapovjed da idemo po cijelom svijetu i propovijedamo. Možemo pročitati sada u Rimljanima 10. poglavlje? Prvo deveti redak. Doista, ako ispovjedaš svojim ustima da je Isus gospodin i vjeruješ u svojemu srcu da ga je Bog uskrisio od mrtvih, bit ćeš spašen. Ako se ispovjeda sa ustima i ako vjerujemo u srce, čovjek će biti spašen. I sada onda, a kako to? 14. redak nam dalje to kaže. Kako će dakle zazvati onoga u kojega ne vjeruju? Ili kako će vjerovati u onoga u kome nisu čuli? A kako će čuti bez propovjednika? A kako će propovjedati ako ne budu poslani? Kao što je pisano, kako su krasne noge oni koji navješćuju dobro. Poslani smo. Poslani smo navješćivati dobru vijest u Isusu. Poslani smo navješćivati njegovo evanđelje, njegovo kraljevstvo. Poslani smo svi mi, kršćani, da govorimo za opasnost i za serioznost grijeha koji vlada u ovom svijetu i šta taj grijeh čini, da odvaja ljude od Boga i za taj grijeh da ljudi zaslužuju pakao. Poslani smo da budemo taj glas koji će koristiti, znači koji će govoriti Božju riječ, Božju istinu, da ljudi čuju da je Isus Krist Bog i da je jedini spasitelj, da je jedini otkupitelj naših grijeha, mojih grijeha, da jedino preko njega ja mogu dobiti vječni život ili druga osoba. Znači da naše krivice su bile stavljene na njega i da je on podnio kaznu u mjesto mene, u mjesto nas. Da je on umro, da je on uskrsnuo i da on nam daje novi život, da on nas preporodi, da nam on daje novo srce, da nam Isus Krist i da njegov duh koji je u nama, da nas uči i tjera da živimo po Božoj riječi, da izvršavamo to što nam Božja riječ kaže. I onda, znamo, izvršavati. Puno puta u Bibliji možemo naći i u Starom Zavjetu i u Novom Zavjetu. Budite poslušni i izvršavajte to što moja riječ kaže.
Izvršavajte opet znači neka akcija. Nije to neka pasivnost, nije to ljenost. Odlično. Znači, tako trebamo činiti. A? Da, i mislim, ono, to što nam Biblija kaže, to trebamo činiti. Znači, to je nešto aktivno, nije to nešto što sada mi trebamo čekati. Da, ono, Bog je umro, Isus je platio, dao je svoj život za meni, super, ono, sad mogu si ja uživati, radiš šta god ja god hoću. Nije, nego ono nas tjera da mi stvarno živimo i mijenjamo naš život. Čak i to kada se mi posvećujemo prema sve više da budemo kristoliki, i to ne vodi u ljenost. Znači, to je neka vrsta rada. I to je jedan vrsto mijenjanje na sami. I onda kaže u Rimljanima 12. poglavlje, prvi, drugi redak, ono, preobražavajte svojega uma da kušate šta je Božja volja. Preobražavajte se, mijenjajte se. Ne kaže nam ono Biblija, sjedni sada, brate, ono, ti si jedan put spašen, ono, uživaj. Ne trebaš ništa matnati sa prstom. Evo, budemo aktivni cijelo vreme. I u redu je kada čovjek onda bude i umoran, jel? I naravno da mu treba i odmora u svemu tome, ali opet, zbog koga radimo neke stvari. Jasno. Dobro, ja bih se sada pred kraj vratio još na praktičnu stvar, praktičnu stranu toga kako trebamo mi muškarci raditi, i naročito oni koji žive u braku, kako im žene mogu pomoći u toj njihovoj teškoći, u tom prokletstvu koji oni nose. Da šute. Šutnja u ovom slučaju nije zlata. U ovom slučaju ne. Stvar je u tome što najgora stvar koja se realno svakodnevno dešava u muško-ženskim odnosima, bračnim naravno, jest ta da vratimo se natrag u knjigu Poslanika, treće poglavlje. Pročitat ćemo završetak 16. stiha koji neposredno prethodi onome što smo čitali prije, što je bilo dato na teret Adamu. Ženi su dati njeni teret, njene boli, njene prokletstva, a jedna od stvari koje su joj date je ipak ćeš žudjeti svoga muža koji će ti biti gospodar. Ipak ćeš žudjeti. Na koji način će žena žudjeti svoga muža? Ne govori tu se o tjelesnoj požudi, nego kao što riječ je o vrebanju. Riječ je o tome da žena, kada vidi muškarca koji nije vrijedan u smislu da ne poduzima stvari, nije, jednostavno je ljen. Ona preuzima te stvari u svoje ruke. Ona želi biti gospodar. Ona želi biti gospodar koji će ne gospodariti nad mužem, nego nad onime što muž treba činiti. I često se danas zna desiti da žena postane osoba koja donosi odluke, što ja osobno ne vidim kao veliki problem, osim što to nije način na koji je dato po Bogu, što znači to je presudno ipak. Stvar je u tome što žena nije da je bit u tome da ona bude pokorna muževim odlukama, nego da ona preuzima njegovu ulogu u svoje ruke. Zbog toga što nema povjerenja više u muža. Žena izgubi povjerenje zbog toga što je muž ljen, ne djeluje, i ona preuzima njegovu ulogu, počne izvršavati ulogu muškarca koji treba biti odgovoran za svoja djela. Mi ih ispuštamo iz ruku, te odluke, zbog toga što smo lijeni po svojoj prirodi, koja nam je data, i onda žena preuzima tu ulogu. To je ono što žena bi trebala prepoznati kao svoje vlastito prokletstvo. Tu žudnju da baš žudi svojega muža koji će joj biti gospodar, da preuzima njegovu ulogu. Žena to mora moći prepoznati, da ne preuzima tu ulogu, nego da radi nešto što je vrlo suprotno od toga. Ne govorimo o pokornosti.
govorim o podršci. Jedna od najboljih stvari koju žena može napraviti svojem muškarcu je da ima povjerenje u njega. Povjerenje čak i u trenucima slabosti, da mu da podršku. Zašto nogometne ili bilo koje sportske momčadi tako vole svoje navijačice? Zato što i navijač, navijanje uopćenito, zato što je to pružanje podrške. To je okrepa koja je potrebna svakom ljenom muškarcu, a svaki muškarac je ljen. Znam iz prve ruke. Znači, ukoliko žena može pružiti podršku i povjerenje svome muškarcu, to je najbolja stvar koja mu može dati. I on će sa tom podrškom i s tim povjerenjem moći se odreći svoje ljenosti i biti okrijepljen, ohrabren, da uistinu djeluje, preuzima, ne ispušta odgovornosti svojih ruku i stvarno čini, stvarno djeluje, stvarno radi. Što kažete na ovu primijenjenu filozofiju, na ovu primijenjenu upotrebu biblijskih redaka? Slažete li se ili mislite da je besmislica? Aj ponovi. Što, ba nisu moje misli tako komplicirane da ti ih moram obrazlagati iz nekoliko različitih uglova? Pa ne, šalim se. Mislim, ono, a to je tako, kada je govorilo, znači da trebaju žene na taj način podržavati, ali muškarci i to sve, ali sa druge strane, znači muškarce, ne trebamo samo ono govoriti kakve žene trebaju biti, muškarci trebaju ispunjavati svoju ulogu, znači voljeti žene i žrtvovati se za njih na način kak je Krist žrtvovao sam sebe, svoju crkvu. Da, i to nije ljenost u svemu tome. Grešni jesmo ljudi, borimo se sa grešnom prirodom, i muškarci i žene, i ne treba to biti izgovor za naše stvari koje radimo u životu, ali fokus nam treba biti Krist. Možemo zaokružiti u svemu tome, htio bih samo pročitati još u Lošanima 3. poglavlju, 23. redak do 25. Što god činite, od srca činite kao Gospodinu, a ne kao ljudima, znajući da ćete od Gospodina primiti baštinu za nagradu. Gospodinu Kristu služite. Jer tko nema... I 25. Da. Jer tko nepravdu čini, primit će što je skrivio, a nema gledanja tko je tko. I to je taj kontekst nam tu govori, znači prije odnosu muževi prema žena, žena prema muževima, roditelji djeci, djeci roditelja, poslodavac prema radnik, radnik prema poslodavcu. I sve to govori, znači o tome, kaže nam šta god da činimo kao za Gospodina Isusa Krista. I ako nam fokus bude da mi činimo stvari na Kristovu slavu, onda ćemo izvršavati i davat ćemo sve od sebe da živimo onako kako nam Božja riječ kaže. Ako nam fokus bude da ja budem zadovoljan ili da supružnik bude zadovoljan ili da neko drugi bude zadovoljan, onda ćemo pogriješiti. Ali ako radimo stvari, znači da Bogu donosimo slavu, onda naravno da ćemo se moći na ispravan način ponašati prema drugim ljudima. I to je ono što hoću reći, znači ono, da nam Krist bude fokus i da On mijenja naše srca i da nam pokazuje gdje griješimo. U redu je da molimo, znači da tražimo da nas Bog mijenja i da nam kaže i da nas, ono, da nam pokaže gdje smo griješni i koja je naša slabost. Da možemo sve više biti Kristovi, da ne budemo ponosni ljudi, nego ono, da ne budemo i ljeni ljudi, da kažemo ono, dostigli smo neko nivo i sada mi je do tu dovoljno, ne trebam više, nego rasti svaki dan sve više i više, biti sve više i više slični Kristu. Vrlo dobro. Da, trebamo prepoznati naše mane, naše probleme, jedan od njih je ljenost, i trebamo se sjetiti za koga sve što činimo, mi uistinu činimo. Amen. Kiki, imaš ti kakvu završnu misl? Da, vi ti je lijepo završio sve to. Ako da možemo. Fino. Ništa. Ostajte nam dobro. Sutra, Dan Gospodnji, imamo službu u 1 na hrvatskom, u 6 na večer na engleskom. Pridružite nam se. Slavimo Gospodina zajedno.
Ostajte nam dobri u Kristu i vidimo se uskoro.